Sara, samo malo. Evo se možete samo predstaviti. Josip Krnić, pročelnik objedinjenog hitnog bolničkog prijema KBC-a Split. Zaprimili smo 5 stranih državljana koji su svi muškarci, od njih petero dvoje maloljetne djece koji su odmah po dolasku hitno operirani i poslije smješteni u jedinicu intenzivnog liječenja klinike za dječje bolesti KBC-a Split. Oboje se nalaze u životnoj opasnosti. Od preostalo troje muškaraca, dvoje također hitno operirano, a jedan od njih se također nalazi u životnoj opasnosti. Preostali peti muškarac je zadobio lakše ozljede i hospitaliziran je na klinici za kirurgiju. Kakvim se ozljedama radi? Strani državljani, ne znamo koje su nacionalnosti, došli su bez dokumenata. A o kakvim se ozljedama radi? Kako komuniciramo? Komuniciramo putem prevoditelja kojeg očekujemo da dođe. Jesu li negdje sa istoka? Teško mi je, meni osobno teško procijeniti koje su nacionalnosti, tako da vjerujem da će se s vremenom to sve razotkriti i riješiti. Znači, što se tiče maloljetnih osoba, jedna osoba zadobila ozljedu i podvrgnuta je hitno neurokirurškom zahvatu, dok je druga imala ozljedu u predjelu abdomena, znači trbuha, te je napravljena lavaža, znači pregled trbušne šupljine kako bi se otklonio uzrok krvarenja. Do maloljetnika, evo ja bih ovako procijenio otprilike da jedna osoba oko 12 godina, druga možda između 16 i 18 godina. Dječaci ili? Svi su muškarci. Što je ozljede ostalih nesrećenih? Ozljede ostalih u nesrećenih su vam, kao što sam rekao, znači još jedna ova osoba koja je, znači odrasla osoba, je zadobila ozljede u predjelu također trbuha abdomena, te je podvrgnuta također hitno operativnom zahvatu, gdje je znači spriječeno daljnje oštećenje, ali se s obzirom na težinu ozljede i ona nalazi u životnoj opasnosti, a preostala dva muškarca su više imala ozljede po tipu znači po tipu traumatoloških ozljeda, prijeloma i sličnih stvari. Jel biste rekli da su svi sa istog dijela svijeta ili jedan od njih različit? Rekao da su s istog dijela svijeta. Možete reći nešto o dječaku i Šibenika? Dijete iz Šibenika staro 6 godina je također zaprimljeno jučer kod nas. Ima više struke ozljede, što mi kažemo politraumatizirano dijete, znači ozljede više organskih sustava, i u ovom trenutku i nadalje će tako biti, znači dijete je u životnoj opasnosti.